U vijestima iz Svete zemlje. U školi Svete zemlje u Jeruzalemu održan je dan umjetnosti, molitve i promišljanja, čiji su protagonisti bili mladi. Molitvom i pjesmom tražili su dar mira od Boga, ali i od vladara zemlje. Betlehem se suočava s dubokim posljedicama izbijanja rata. Nema hodočasnika, trgovine su zatvorene, iz grada mira vjernici nastavljaju molitvu s povjerenjem i nadom u svjetlu budućnost. U Jeruzalemu je održan teološki dan Franjevačkog biblijskog studija i biblijske škole. Nazočni su bili mnogi predavači i jeruzalemski grčki pravoslavni patrijarh Teofil III. Brda Nebo u Jordanu, gdje se život uglavnom nastavlja bez teškoća, mala franjevačka zajednica u mislima je sa svim ljudima koji pate u Svetoj zemlji. U Svetoj zemlji, unatoč teškim okolnostima, održava se berba maslina kao i svake godine. Maslina je simbol mira koji je toliko potreban Svetoj zemlji i cijelom svijetu. Slikom smo u srednjoj školi Svete zemlje u Jeruzalemu, 7 je sati i 30 minuta ujutro. Obrazovni institut Kustodije Svete zemlje pohađa stotine učenika između 12 i 17 godina, a institut im pruža cjelovitu obuku kako bi ih prije svega pripremio za suočavanje s najvažnijim izazovom, izgradnjom mira u zemlji koja je prepuna sukoba. Zajedno s njima su i mališani iz osnovne škole Svetog Josipa. Svoje odgojno poslanje kustodija vrši od pamtivijeka. Sono secoli che noi qui in Terra Santa cerchiamo di portare lo spirito di San Francesco. Ovdje u Svetoj zemlji već stoljećima nastojimo unijeti duh Svetog Franje i evanđelski duh mira. Način na koji pokušavamo odgajati učenike je prije svega podučiti ih o međusobnom prihvaćanju, o zajedničkom suživotu. U našim školama kršćani i muslimani općenito žive zajedno. U glazbenoj školi Magnificat zajedno su kršćani, židovi i muslimani. Dakle, ono što pokušavamo staviti u praksu je duh enciklike Svi smo braća, Pape Franje. Nastojimo njegovati prijateljstva među djecom i mladima koji su također različitih vjera, čak i različitih etničkih skupina, ali koji prije svega trebaju naučiti prepoznati jedni druge. Etnija diversa, ma che hanno bisogno di proprio imparare a direi prima di tutto a riconoscersi reciprocamente. Molite da udahnete mir, da donesete mir i pomognete svima da udišu zrak koji donosi pomirenje i oprost. Budite djeca koja grade mir, dječaci i djevojčice, mladi koji ga čuvaju. Poruka je kustosa Svete zemlje. Loro un domani dovranno essere all'interno. Jednog dana bit će u društvu punom teškoća poput bliskoistočnog. Stoga želimo da budu ljudi čiji će životni odabir biti mir. Nella propria vita anche la scelta della pace. Starija djeca izložila su svoje plakate u korist dijaloga i prevladavanja podjela i sukoba. Najmlađi odjeveni u anđele podsjećaju na prevelik broj nevinih žrtava koje je ovaj rat izazvao. Nižu se pjesme i molitve na arapskom, engleskom, talijanskom, s molitvama koje prije svega podsjećaju na papine riječi i uvijek se vraćaju na molitvu Svetog Franje Asiškog. Ogni giorno facciamo la preghiera semplice di San Francesco, ma oggi abbiamo fatto una preghiera per la pace. Svaki dan molimo molitvu Svetog Franje, a danas smo izmolili molitvu za mir. Kao što ste vidjeli, sudjelovali su svi, djeca od 3 do 18 godina. Contro l'odio, tutti hanno detto basta guerra, basta sangue, basta vedere. Svi su protiv rata, nasilja, mržnje. Svi su poručili kako je dosta rata, dosta je nasilja, dosta je krvi. Želimo živjeti kao djeca, ne želimo ovaj rat. San Francesco e chiedendo di Papa Francesco di aiutarci a cessare
Pogledajte, oni su napravili ovu sliku Svetog Franje i zamolili papu da nam pomogne oko postizanja primirja i da se ovaj rat završi. Danas su pokazali što djeca žele, žele mir. Sono stato veramente sorpreso di tutto quello che hanno detto stamattina i bambini perché hanno detto dal cuore. Ja sam ravnatelj, ali me jako iznenadilo sve što su djeca danas rekla, jer su to rekla iz srca. I vjerujemo da nas Gospodin čuje. To se tiče sve djece Svete zemlje, djece Gaze, Jenina, Nablusa, Tel Aviva, jer u ovim trenucima sva djeca jako pate. Betlehem se suočava s dubokim posljedicama izbijanja rata u Gazi. Hodočasnici srce gradskog života sada nisu ovdje, a stanovnici se svakodnevno bore kako bi preživjeli ove teške dane. Tržnice koje su obično pune ljudi prazne su. Sve je stalo. Kao posljedica rata u Gazi u Betlehemu, koji više od 60% ovisi o turizmu, sve stalo. Radnici ne mogu otići na posao u Jeruzalem, svi granični prijelazi su zatvoreni, a turistički sektor je stao. To će trajati narednih nekoliko mjeseci. Mnogi su ljudi izgubili posao i sada se nalaze u teškim društvenim i svakodnevnim uvjetima života zbog odsustva mira. Danas se osjećamo kao ova crkva prazna i tužna. Ljudi su počeli gubiti nadu, u njima su zavladali očaj i razočaranje. Poruka ohrabrenja koju im danas želim poslati iz srca ove crkve je sljedeća. Ne bojte se, jer Bog je s nama. Isus Krist je s nama, uvijek nas štiti. Daje nam snagu i nadu u novi život i novi dan. Svaki dan, ujutro i navečer, iz grada Betlehema upućujemo svoje nakane i molitve za mir. Pozivamo vas da molite i iz svojih domova, jer molitva daje utjehu i snagu, a nama daje nadu u novi život i novi dan. No i u tami preteškoćama, crkva Kristova rođenja stoji kao znak nade i mira. Stoljetne zidine šalju poruku zajedništva i pomirenja, a ljubav i milosrđe donose jedinu utjehu. Jer nas ambisaduna fihaj zuruf, mnogo je ljudi koji nam u ovim trenucima pomažu, od kustodije Svete zemlje do Jeruzalemskog latinskog patrijarhata sa svojim brojnim institucijama, sve do Malteškog viteškog reda. Zahvaljujemo im na velikoj potpori. Kad sam ušla u crkvu, bila sam zaista duboko pogođena. Crkva je prazna, nema hodočasnika ni vjernika. Situacija je stvarno tužna. Molimo Boga da se stvari smire kako bismo se mogli vratiti normalnom životu. Nema odgovora osim molitve. Molitva je najvažnija stvar u životu. Nastavljamo moliti s povjerenjem i nadom da će ovaj rat prestati i molimo da ovaj crni oblak negativnosti nestane iz svijeta kako bismo svi mogli živjeti u miru, dostojanstvu i slobodi. Akademski dan Franjevačkog biblijskog studija i Franjevačke škole iz Jeruzalema započeo je u srijedu 9. studenog u 9 sati ujutro u dvorani Bezgrišnog začeća. Događaj je to koji se ponavlja svake godine, ali ovaj put bio je poseban jer bio je nazočan patrijarh Grčke pravoslavne crkve Teofil III u pratnji nadbiskupa Aristarha, a obojicu je pozdravio vikar kustodije fra Ibrahim Faltas. Dojmljiv je bio govor i profesora Siona o naseljima
u Negevu u bizantsko doba. Profesor Sion, međunarodno poznati arheolog, proveo je više od 6 godina studija u ovom specifičnom području, objavljujući svoje akademske rezultate. Susret su promovirali i moderirali fra Rosario Pieri, dekan Franjevačkog biblijskog studija, i pater Olivier Poquillon, novi ravnatelj biblijske škole. C'est ce que nous faisons aujourd'hui avec cette étude sur... Ono što danas radimo kroz ove studije o kršćanskoj prisutnosti u Negevu tijekom bizantskog razdoblja je ono što uvijek činimo. Idemo dalje od izgleda u ovu pustinju koja se čini sušnom i praznom, ali je zapravo puna života i povijesti. Što možemo naučiti iz ove priče, što možemo naučiti za naš današnji svijet i kako to možemo prenijeti dalje? Pour le monde d'aujourd'hui et comment pouvons-nous transmettre? Questa collaboration. Ova suradnja s biblijskim školama traje već desetljećima i rođena je iz svijesti o zajedničkom životu u Jeruzalemu i ponudi nečega što se čini zajedničko čak i u dvije različite institucije. Na ovaj dan očituje se, i to na vrlo poseban način, velika uloga koju redovnici imaju u svetoj zemlji. Pour nous les ordres religieux, la culture... Kultura je za nas vjerske redove područje gdje se događa utjelovljenje, gdje osjećamo Božji poziv da radimo za opće dobro. Čovjek se, nažalost, radi okreće samome sebi. Kultura je ono što nas povezuje, dok nas religija ujedinjuje s Bogom, a On ujedinjuje ljude jedne s drugima. Dvije dimenzije transcendencije i bratstva su one koje želimo iskusiti. Kultura i obrazovanje su doista bitni za učvršćivanje mira, jer ako nemamo zajednički riječnik, nikada nećemo moći razumjeti jedni druge. Već u 16. stoljeću postojali su Franjevci koji su proučavali mjesne tradicije, što mi danas činimo povezujući lokalne tradicije sa Svetim pismom kako bismo ga primjerenije čitali. Danas je više nego ikada važno da smo ovdje, da tražimo i slijedimo istinu. Teški su dani u svetoj zemlji. Više od mjesec dana nakon izbijanja rata, unatoč izostanku hodočasnika i posjetitelja, život u svetištima kustodije svete zemlje se nastavlja. S brda Nebo u Jordanu, s mjesta gdje se Mojsije je divio obećanoj zemlji, dolaze do nas slike normalnog svakodnevnog života, ali naše su misli uvijek okrenute potrebi za mirom. Pace bene da Monte Nebo, il santuario, mir i dobro svima. I svetišta gdje čuvamo uspomenu na svetog Mojsija. Svijet proživljava preteške dane bez mira. Turizam je ovdje gotovo prestao zbog ratnog stanja. Na brdu Nebo još uvijek imamo puno hodočasnika, iako su se smanjili za gotovo 60%. Mala zajednica braće Franjevaca, koja je prisutna na brdu Nebo već 90 godina, pridružuje se cijelom svijetu u molitvi za mir. Noi che cosa diciamo alla gente che viene e al mondo. Što kažemo ljudima i svijetu koji dolaze? Mi ovdje molimo za mir, jer bez mira čovječanstvo ne može živjeti. Molimo za mnoge ljude koji pate i molimo da uskoro zavlada trajni mir. Perché sia la pace duratura. Kao i svake godine, u tijeku je berba maslina u svetoj zemlji. Važan je to i svečan događaj koji se svake godine održava u vrtu koji je svjedočio Isusovoj agoniji i njegovoj prevelikoj boli. A braća Franjevci uz pomoć volontera, prijatelja i obitelji beru plodove ovih blagoslovljenih maslina. Danas radost tih lijepih trenutaka ustupa mjesto tišini i molitvi, čak i u brdima Beit Jale. Maslina je u svetoj zemlji oduvijek simbol mira, mira koji danas nedostaje, ali također simbolizira povijest ove zemlje usko povezanu s rođenjem i uskrsnućem Isusa Krista, zemlje koja danas vapi za mirom.